pokrovitelj super potjere je Biorela Total. Svi u životu iza sebe žele ostaviti nekakav trag. Mi ne. Fax Helizim, već 55 godina bez jedne mrlje. Gami, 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 danas gami, sutra gami. Nutrifarm Gamis, vitamini koji su njamis. U Cekinovoj kuhinji svaki dan se sprema. Samo vrhunska hrvatska piletina. S Cekinom je užitak kuhati. Čuj kako lijepo cvrči. Važan je miris, okus, a i hrskavost. Sočnost i boja. Tekstura. Ma sve je važno. Važno je kako su igrali bili. Valjda si htio reći plavi. Za savršeni grill. Sočno pečenje. A bome i na žlicu. Mm. S Cekinom ste piletni i poletni. Piletni. I stojimo iza svake svoje riječi. Cekin, hrvatski naziv za piletinu. Kvaliteta Vindija. Bol je prava napast. Savladajte ju prije nego što postane nepodnošljiva. Nalgesin. Brzo uklanja bol. Prije uporabe pažljivo pročitajte uputu o lijeku, a o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Ljepota preciznosti. Franke. Pokrovitelj super potjere je Biorela Total.